Poštovanje. Dobrodošli. Dobrodošli, dragi prijatelji. Dobrodošli, poštovani gledatelji. Još jedno izdanje emisije Sport nedeljom. 592. izdanje, 14. sezona. Imamo puno razloga da vas zaista privučemo da ostanete uz ovu našu sportsku priču. Jer sjajni gosti, sjajne teme, sjajne priče definitivno. I naravno publika koju ćemo uvijek rado predstaviti tijekom emisije. Riječ je o, kako se ono kaže, Kaj Zelengaj. Mare, lijep pozdrav. Bokante. Evo, nakon još jednog tjedna bogatog sportskih događanjima, ponovno smo danas kao i svake nedjelje s vama. Puno zanimljivih gosti, isto takvih tema, šta smo vam sve pripremili, morat ćete ostati s nama i saznati. Svakako, pogledajte prije svega Head, onaj naš tradicionalni, a onda idemo sa prvom temom, a to je nogomet, jer nogomet, prva hrvatska nogometna liga, ali najavit ćemo malo i drugu hrvatsku nogometnu ligu, vidjet ćete ko su gosti pa ćete shvatiti zašto tim redoslijedom. Ostanite s nama. Odlična sportska priča je pred nama, poštovani prijatelji. Nogomet, košarka, odbojka, rukomet. Morate biti s nama. Nogomet u Čakulu, kažemo tako, imamo uz dva naša bivša nogometna reprezentativca. Tomislav Dujmović i Marko Babić. Biće s nama u studiju, a pitanja, cijela paleta. Ekskluzivno za Sport nedjeljom govori o trenutnom stanju u klubu. Sportski direktor Dinama, Zoran Mamić. Nekako iz sjedne odbojkašice mladosti nakon više od 20 godina ušle u četvrtfinale Kupa Ceva, slavivši jaku postavu iz Mađarske. Iva Jurišić i Valentina Vrbanc naše su gošće. Samo za našu emisiju govori prvi čovjek naše košarke, predsjednik Saveza Stojko Vranković. Što ga veseli, a koji su ga potezi pomalo razočarali? Pratili smo rukometaše Zagreba, malo je nedostajalo za senzaciju nad Flensburgom, ali zato imamo našeg reprezentativca Zlatka Horvata, 1-1, koji onako pomalo insajderski prenosi kakve su emocije bile na Euru. Jesu li kauboji razočarani srebrom? Predstavit ćemo i ove nedjelje naše male sportske kolektive. S nama će biti nogometaši nogometnog kluba Zelengaj. Tko su oni, zašto su posebni? Budite s nama i saznajte još jednom zašto smo najbolja sportska emisija u Hrvatskoj. Evo ga, došlo vrijeme za naše prve goste. Vjerujem da će sad naši prijatelji iz Zelengaja zagrijati svoje dlanove, jer ulaze nam dva bivša nogometna reprezentativca, svaki sa svojim obolom u kockastom dresu, a naravno i u klubskoj priči. Sada je to mirovina za neke na terenu, neki su treneri, neki su u drugim sportsko-nogometnim vodama, ali u svakom slučaju imena poput Tomislava Dujmovića i Marka Babića. Vjerujemo da će zaintrigirati sve vas da ostanete s nama. Dame i gospodo, Tomislav Dujmović i Marko Babić. Bog prijatelju, dobrodošao, izvoli. Dobrodošao, izvoli. To, hvala. Hvala lijepa nogometnom klubu Zelengaj, hvala lijepa i vama poštovani gledatelji. Evo sad, nakon ovog sjajnog uvoda i dobre atmosfere, dobrog timbra, idemo mi sa našom glavnom temom. Nogomet, prva hrvatska nogometna liga, druga hrvatska nogometna liga, hrvatska nogometna reprezentacija, općenito status naših nogometaša sa sjajnim gostima, dva bivša reprezentativca kao što smo rekli. Hvala lijepa gospodo na dolasku emisiju. Hvala vama na pozivu. Tomo, di si? Evo, u studiju kod vas. Dobro, to je bacamo temu na temu i radi se pomalo, ostalo se u sportu i u principu imam neki svoj put i zadovoljan sam. Pratiš naravno zbivanja na ovim našim trusnim, starim, dobrim prostorima hrvatskim nogometnim. Pa pratim, kako da ne, ali u biti ja se čak i ne bi složio. Ja mislim da je liga svake godine i bolja. Evo, Dinamo je prošao... Ne, mislio sam trusim potres u Kninu, znaš, te stvari. Nisam mislio ništa loše. Dobro, tereni su malo bolji, iskreno nije puno bolje, ali mislim da se liga općenito diže. Ako bi još došlo nešto malo investitora i sponzora, ja mislim da bi puno bilo bolje, jer za sad je najveći problem financije. Trenere kvalitetne imamo, igrače kvalitetne imamo, tereni su isto malo popravljeni, tako da moramo kvalitetnim menadžmentom naći resurse da podignemo malo i taj dio. Marko, trener u Rudešu, ha? Je. Kakva je situacija? Nije loše. Znači, tu smo zadnja tri mjeseca. Upoznali smo ekipu i klub i polako smo se stabilizirali. Idemo prema našem cilju da budemo što bolji. Trenutno smo pri vrhu. Treći smo na tablici druge Hrvatske nogometne lige i gledamo svjetlo u budućnost. Znamo Ivana Kneževića kao starog ratnika, kažemo to tako, Ivane, ne mislim ništa zbog godina, nego dugog vijeka trajanja. On uvijek puca na visoko, ne predaje se. Šibenik je nešto malo otišao gore sa svojim
problema, ali o drugoj ćemo kasnije lige, ali definitivno ne bacate koplje u trnje, jel? Ne, nikako. Mislim da svi mi koji smo dugo u sportu želimo biti svaki dan sve bolje i bolje, tako da svaku utakmicu idemo na pobjedu i imamo visoke ciljeve, a na kraju ćemo vidjeti gdje će nas to dovesti. Naš sportski tjednik Max, naš medijski partner već dugih niz godina nas prati i naravno najavljuje ono što se događa, odnosno kad je termin prije svega vaše omiljene sportske emisije Sport nedjeljom na sportskoj televiziji i ostalim partnerskim televizijama. Na naslovnoj stranici vaš kolega Ivan Klasnić koji evo, kaže 13 godina borbe s bolestima i liječnicima i sve ću preživjeti. Sigurni smo u to. Da će biti sve u redu sa Ivanom Klasnićem. Veliki intervju koji je napravio kolega Željko Janković vezano za novog trenera Intera, Željka Petrovića, nekada igrača Dinama, moj povratak u Hrvatsku nakon 30 godina. Ima tu naravno i rukometa, ima tema i o Daniju Olmu koji je otišao iz Dinama. Super Bowl, rukomet, vaterpolo. Pratite Sport nedjeljom i čitajte tjednik Max. Tomo, kad govorimo o Hrvatskoj nogometnoj ligi, često smo govorili u najavi ovo nastavka sezone da se bojimo da se ne desi taj procjep da Dinamo koji je moćan, koji je kvalitativno u odnosu na ostale ne ode previše daleko, da nam ostatak ekipe se pozicionira negdje kroz sredinu kvalitete, mislim na Hajduka, Rijeku, Osijek, a onda ostatak ekipe koji kuburi sa elementarnim egzistencijalnim stvarima. Ali evo imali smo prilike već ovaj tjedan koji je polako iza nas vidjeti da nekad utakmice kupa zaista su nepredvidive. Dinamo je dobio jedno onako upozorenje puc od Rijeke. Kako si vidio taj u stvari posrtaj Dinama i uspjeh Rijeke? Pa vidjeli smo i u prošlogodišnjoj utakmici, ali tako kad je bio trener Bišćan, da su oni s pravom pri vrhu hrvatskog nogometa. Definitivno svako na terenu želi pobijediti, pogotovo igrali su doma pred svojim navijačima. Ok, možemo pričati da nije vrijeme bilo idealno za igru, bilo je kako jednima, tako i drugima. Bolje su se snašli Riječani, pobijedili su i zasluženo su prošli dalje. Što to govori kad govorimo o kvaliteti Rijeke? Odnosno, malo smo je, moram priznati, i mi u uvodnom dijelu ovih emisija pred nastavak projektnog dijela prvenstva, onako, ajde uspućemo sad spomenuti Rijeku. Nekako se standardizirala tema uspjeha kvalitativnog i menadžmentskog, recimo to tako u Osijeku, kada je Osijek u pitanju Hajduka dolaskom Tudora Stanića, pa Rijeka, znate, više nema tih novaca, kako će to biti. Ali evo, Rožman je to nekako, bar po ovoj utakmici, onako, standardno na riječki način postavio. Da. Pa složio bi se, svi se jačaju općenito i ne samo kroz menadžment, nego i financijski, i igrački. Rijeka možda nije tu puno sad dovela nekoliko jakih imena koja bi možda nama ili javnosti dalo do znanja da oni žele napast prvo mjesto, ali svakako da su konkurentni i tu su u vrhu. S obzirom na financije, naravno, koje puno diktiraju pozive igrača u klubove, napravili su što su mogli u tom datnom trenutku i mislim da je sad rano za još podlačiti neku crtu. I da je ta jedna utakmica po meni ne govori ništa. Dobro, ali Dinamo s ovim porazom na neki način gledajući već jedan cilj izgubio. Je li, postavlja se pitanje, je li možda prestala ta velika glad? Ja ne znam da li bi je tako postavio tezu, ali evo, u novinama smo imali tu priliku pročitati. Svi osciliraju, sve ekipe poslije velikih pobjeda dođu do nekakvog kratkoročnog pada ili dugoročnog, zavisi od trenera i od mentaliteta cijele momčadi i karaktera, naravno. Mislim da kod trenera Bjelice sigurno to nije nestala glad i kod igrača. Jednostavno, kažem, jedna utakmica, bili su malo i vremenski uvjeti, pričao sam, čak sam imao i šansu pričati s nekim igračima Dinama, tako da kažu da bi opet igrali, da sigurno ne bi bilo takav rezultat. Da. Marko, počeo je dobri stari VAR, kažemo tako. Gledali smo ga naravno na velikim natjecanjima. Imali prilike i u ovim velikim ligama vidjeti one njegove prednosti i nedostatke. Kako ti se to čini kod nas? Evo, recimo, najbolji primjer odmah prva utakmica, Hajduk Varaždin, Torcida, stop the VAR in Croatia, jel? I bogme da nije VAR-a, šta bi bilo? Dobro, mislim da je VAR u svakom slučaju pozitiva u našem nogometu. Prestaće
sve sumnje u vezi sudačke organizacije i sa te strane je to jako pozitivno. S druge strane, što se tiče nogometa i samog tempa igre, sigurno da će to jednom dijelom usporiti igru, međutim, mislim da za sve one koji vole nogomet i sport, mislim da je VAR jako dobra stvar i drago mi je da je s nama i da je zaživio i vidjeli smo ono u prvoj utakmici da je Hajduku bio od velike pomoći, što u biti i zaslužio je. Prema tome, da ga nije bilo, već još bi i danas pisalo u novinama, je li tako? Bila je ruka, nije bila ruka, opet su mu izgubili bodove, ovako je to sve čisto i možemo se orijentirati samo na ono najbitnije, a to je na igru. I u svakom slučaju podržavam VAR. Hoće li, uvijek se kaže da Dinamo ima takav fond igrača, takav roster kojeg je na neki način Bjelica slagao svo ovo vrijeme, pa ne bi u toj nekoj pretpostavci nogometni si trener jedan kotačić kada ode ili izostane narušiti jedan kontinuitet. Odlazak Olma iz Dinama, koliko po tebi može, recimo to tako, jedan kontinuitet kvalitetne izvedbe Dinama narušiti ili ne? Po meni to je ogroman gubitak za Dinamo i za Bjelicu. Nije to samo jedan kotačić. Znači, nema Olma, nema Europe. Ostalo je samo prvenstvo. Nije to jednostavno. Što se tiče Rijeke, Rijeka je dala svoj maksimum. I ona u svakoj utakmici daje svoj maksimum. Vidjet ćemo na kraju sezone gdje će ona biti. Međutim, Dinamo je u jednom novom momentu, trenutku u kojem će se morati postaviti na sasvim jedan drugi način. Nema Olma. Sasvim su neke druge priče. Do sada nismo čuli ni jednom o odlascima, sad smo jednom počeli čitati o 2, 3, 4 igrača koji su na odlasku, jer naravno, čim nema Europe, teško je držati taj roster igrača, tako da ja mislim da Dinamo je ponovo na početku i oni će... Misliš da je ponovo na početku? Mislim da je. Ne u smislu početka, nego u smislu jednog novog momenta gdje se oni moraju okrenuti i ponovo, jer nije jednostavno u slučaju oni imati 20 ili 25 vrhunskih igrača, a igraju se utakmice subota. Tako da i nema Olma, koji je bio jako, jako bitan za igru i za momčad i za trenutak u ekipi. Tako da Bjelica će imati dosta posla. Iako je on izjavio oba dvojici, to je apsolutno pitanje i ne moramo čekati da ja izmoderiram Tomo. Bjelica je u emisiji Sport nedjeljom baš nama jasno, glasno kazao, kasnije su to mediji prenijeli. Nisam završio posao u Hrvatskoj, ne osjećam se da sam napravio onako kružnicu od početka do kraja i punom posla me još čeka. Dakle, dao je do znanja da želi biti tu, da nije napravio posao. Evo, Marko sad kaže da praktički nominalno kreće opet iz početka. Zna se što Dinamo želi? Opet želi tu Ligu prvaka. Naravno, to je kao prvo veliki dio financijskog kolača. I... U kojem pravcu će Dinamo sad ići? To sam ti reći. Mislim, definitivno će se oni, uvijek su aktualni na tržištu i aktivni. Oni traže uvijek potencijalne dobre igrače. Naravno, da budu konkurentni. Sad ima, što znamo, samo jedan kolosijek, to je prvenstvo. Mislim da će sad više davati šansu mlađim igračima, jer nema, po meni, male šanse da izgubi ovo prvo mjesto. I pripremati i uigravati momčad za upravo to, za Ligu prvaka, za jedan iskorak više. Za jedan iskorak više, a to je proći još dalje i čim moguće više. Jer i ovako je se upisao u povijest sa jednim klubom, tako da zašto ne? Svako ima svoje osobne ambicije i želi rasti, tako kako i privatno, tako i trenerski. Vrlo interesantno. Ja sad ću postaviti pitanje, ali nemojte zato što se nisam pripremio ili nisam išao u statistiku. Igrali ste s Tudorom, jel? Protiv njega, igrali ste bili u slačionici, jedan drugi. Taj stil kojeg on gaji u Hajduku, što može Marko donijeti Hajduku? Evo, po nekim naznakama ovih prvih, recimo njegovih reakcija nakon pobjede u Varaždinu, pa onda uoči Lokomotive, zna odgovoriti Tomi Ivkoviću, je li to što on kaže, to je nula bodova. Dakle, onaj tudorovski pristup u Splitu, kako ga vidiš, kako vidiš Hajduka, koji je eto opet, evo, praktički u sred sezone, žaira oproštaj Hajduku, 2,5 miliona eura plus bonusi. Dakle, osuđeni Hajduk na prodaju. Kako ti se Hajduk čini po ovim prvim nekim naznakama? Pa ne samo Hajduk, svi klubovi u Hrvatskoj su osuđeni na stvaranje i na prodaju igrača, pa Hajduk isto nije iznimka. Najveća dobit Hajduka je Mario Stanić i Tudor.
Tudor je i prvom prilikom kada je bio na čelu Hajduka donio novosti. Ja mislim da zadnji klubski kup ili pokal, trofej datira iz njegovog vremena. Prema tome, Tudor je ne samo nogometno ime, nego Tudor je sazrio u jednoj ligi talijanskoj koja je vrlo, vrlo teška, koja je vrlo zahtjevna i koja je specifična. I sve one stvari koje je naučio tamo kao igrač i treneri koji su ga trenirali, on to vrlo, vrlo lijepo slaže sada u svojoj ekipi. I poslije prve utakmice se vidjelo da je to sasvim jedan drugi Hajduk. Naravno da on nije čarobnjak i da će mu trebati jedno određeno vrijeme. Međutim, Hajduk je jako, jako puno dobio sa Tudorom i ja mu želim puno sreće. On i Hajduk to zaslužuje, a ujedno i naša liga da imamo 5-6 vrhunskih klubova, onda će biti puni stadion i onda ćemo imati zanimljivo prvenstvo, onda ćemo imati sve ono što očekujemo i kvalitetne igrače i da možemo svaki vikend doći na stadion pogledati fantastičnu utakmicu. Imamo sad i VAR, neka pobjedi bolji. Prema tome, želim Tudoru puno sreće, znanja ima, iskustva je skupio dovoljno i želim jedan odličan Hajduk da može parirati Dinamu u Osijeku, u Rijeci i svi ćemo biti zadovoljni zbog toga. Tomislav Dujmović, Marko Babić, dva naša nogometna reprezentativca, naši su gosti, zaista kratki predah uz reklame i ovo što je Marko rekao, dao je polako i nama šlagvort, govoreći prije svega o stadionima, kvaliteti prve hrvatske nogometne lige, kako je unaprijediti, o tome ćemo naravno i Osijeku, nismo ga zaboravili, sve u nastavku. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj, zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Ispitaj. Istraži. Isprobaj. Izvidi. Skloni se. Isplivaj se. Ispuši se. Zavuci se unutra. Izvuci se van. Pogledaj. Pogledaj opet. Slijedi kompas i izgubi se za svijet oko sebe, jer svaki dan otkriješ nešto novo. Las Vegas je stigao u Varaždin. U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata od 0 do 24 sata. Čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Sigurno, diskretno, zlato, vječni novac, plemenit. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOGS Automat Klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Postati bolji znači promijeniti se, ostaviti iza sebe ono što smo bili jučer i stvoriti ono što ćemo biti sutra, bolja verzija sebe. Svi to mogu, ali samo odvažni to doista učine. Od sada smo Crobet, Lutrija HR. Dobrodošli nazad, poštovani gledatelji. Naši gosti u 592. emisiji 14. sezoni, Marko Babić i Tomislav Dujmović, bivši nogometni reprezentativci. Marko, s tobom smo završili, ali ja bi Tomu malo isto priupitao. Nisi baš igrao u Hajduka, ali si osjetio Split, osjetio si Dalmaciju, osjetio si naravno taj jedan drug koji dole postoji, tu energiju beskrajnu koja traži rezultat, koja traži borbu za trofeje,
koja je prilično strpljiva bila svo ovo vrijeme. Hajduk i dalje, naravno, u jednoj fazi gdje mora prodavati kao i svi naši ostali nogometni kolektivi. Može li Hajduk, ono što je Marko rekao, da je zaželio da se Hajduk uključi što konkretnije u borbu za vrh, ali kad bi mogao to Hajduk napraviti po tebi i kad vidiš ovako sa jedne distance, kako to dole tebi funkcionira? Pa, za sada iskreno nije kvalitetno funkcioniralo, to se vidilo i po rezultatima. Ja se nadam sad sa kvalitetnim menadžmentom, s kvalitetnim ljudima će se to posložiti, jer to je vrlo važno, ti temelji kluba koji daju sigurnost onda i igračima i sukladno tome će doći do rezultata, a onda i će biti vjerojatno zadovoljni navijači. Kao što je Marko rekao, kvalitetni ljudi su tu, znači sad samo treba imati strpljenja da dođe taj rezultat. O tome strpljenju i pričamo od stalog. I Tudor i Stanić su rekli treba mi vrijeme, treba nam vrijeme. Ali dole nikad u Splitu baš nema... Nema, evo što je rekao Marko, niko nema čarobni štapić da to bude sutra. I kad dolaze novi ljudi u klub i oni ne znaju kad će to biti. Mogu sa nekakvom novom energijom, s novim ljudima, novim razmišljanjima malo nešto promijeniti, ali rezultat diktira sve. Ako krenu sa 2-3 pobjede, znamo kakva je dole publika i znamo da oni isto tako sanjaju to prvo mjesto. Tako da će dobiti sigurno veliki vjetar u leđa. Znamo da tamo se jako teško i osvajaju bodovi jer pred njihovom publikom i nogometnom pravom atmosferom je teško uzeti bodove. Njihovi igrači jednostavno igraju na motorima i imaju puno snage i elana. Tako da sigurno ja mislim da bi mogli napraviti iskorak već ove sezone. Znači s tom stabilnošću da bi mogli napraviti iskorak, to je bitno. Da. Što se Hajnela tiče, Hajnel je dosta zanimljiv stranim igračima koji našu ligu možda vide kao neku odskočnu dasku. Sigurno da je. I svake godine sve zanimljivija i zanimljivija. Ne smijemo zaboraviti da je Hrvatska druga na svijetu i to je ogromna stvar za sve ljude koji rade u sportu i naravno da igrači koji trenutno nisu za najveće evropske domete da traže svoju šansu i onaj među korak da naprave u Hrvatskoj i to trebamo iskoristiti. I velika većina stranaca koji su u top našim klubovima sigurno imaju jednu određenu kvalitetu. Evo, zadnje je i Dani Olmo, je li tako? Prema tome, sigurno da će HNL biti po meni sve poželjniji za strane igrače koji žele afirmaciju. Osijek je tvoj Osijek, kažemo tako, odredio se u ovoj sezoni, bit će pri vrhu, nemaju, ono baš sad moramo, jeli, vrh vrhova, kaže Mestrović, ali vrlo brzo ćemo postaviti ciljeve visoko. Pampas, onako imamo prilike vidjeti po drugim medijima, a i u sportu, ne smo pričali polako, raste ta beba. Biće lijepo iz džakuzi, a? Kako ćemo, Marko, pazi, ti, zamisli nas troje, a? Lagano džakuzi. Malo smo pojeli ribice, onako lagano, da budemo radi linije i gledamo utakmicu Osijek, Dinamo, Osijek, Rijeka, Osijek. Možete reći da me teško mi je to zamisliti. Zašto? O džakuzi. Nas u džakuzi, to mi je teško zamisliti. Dobro. Ali zašto ne, vidit ćemo. Dobru stvar radi. Dobro si rekao, znači moj Osijek, znači dolazim iz tog grada, igrao sam za NK Osijek sve najljepše trenutke. Do onog profesionalnog sam proveo tamo i sigurno po meni ne mogu biti objektivan kad se priča o Osijeku, ali mislim da je to trenutno Dinamo je priča za sebe, ali mislim da je jedna od najkvalitetnijih i najstabilnijih priča koje mi imamo u hrvatskom nogometu. Polako stvari dolaze na svoje mjesto, naravno da mi kao navijači bi željeli da to bude i brže, da se Osijek što prije uključi za borbu za prvo mjesto, međutim, kad se uzme ove zadnje 3 ili 4 godine od kad su novi ljudi u klubu, moramo reći samo da je klub raste iz dana u dan. Kao što si rekao, za vrlo kratko vrijeme ćemo imati jedan predivan stadion. 20 pomoći terena. Dobro, skrati sa 2. 10. Tako je, tu 8. Negdje. Koliko god da naprave, bit će stvarno jako dobro. Jer sami znate da je to jedan veliki bazen sa velikim potencijalom. Iz tog kraja su uvijek dolazili vrlo, vrlo talentirani nogometaši i to će im samo omogućiti da lakše pokažu svoj talent i niko sretniji od nas danas sutra da
iz tog podneblja imamo i reprezentativce i igrače koji će igrati u svjetskim klubovima, a za moj Osijek želim mu samo da tako nastavi i dalje. Jasno. Tomo, kad govorimo o prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi, evo imamo primjer dolaska Željka Petrovića u Inter. Dolazak njegov uvjetovan je naravno jednom određenom skupinom ulagača, da ne kažemo menadžera, zašto ne, agenata koji su ušli u klub. Negdje sam pročitao, ne znam, slažeš li se ti s tim da je Hrvatska nogometna liga u stvari najveći broj prvih prvoligaških klubova idealan upravo za takvi oblik investiranja, da ovo što se dogodilo u Rijeci ili ovo što se događa u Osijeku, da je u stvari to jedna iznimka koja ne može baš potvrditi pravilo. Što ti se čini o ovome načinu ulaska takvih jednih agenata koji imaju svoju računicu? Pa, je li to nekako vani? Kakva su iskustva vani? Pa vani, iskreno ću reći, ja sam malo studirao, to jest analizirao Latinu Ameriku. Tamo su investicijski fondovi koji ulažu isto, nemaju veze sa klubovima, nego dovedu Zlatana Ibrahimovića i oni ga plaćaju i oni ga prodaju. Znači klub samo ima trenutan rezultat od njega. Vani to radi, u Španjolskoj mislim da su nešto bili pola skeptični. Njemačka je automatski rekla da ti investicijski fondovi ne mogu dovoditi igrača i plaćati. Engleska isto tako, neke ozbiljnije i veće zemlje koje vjerojatno imaju sami svoja financiranje od TV prava, od sponzora i tako dalje. Što se tiče Hrvatske, pa nemam ništa protiv stranog kapitala. Nemam ništa protiv stranog kapitala. Jednostavno, ulaže se stadion, nikad oni, šta kažemo, nećemo će odnijeti iz Hrvatske. Klub se diže. Klub je ovako već diše na kapaljku već 10 godina. Znači, Inter Zapšić nikad nije napravio taj iskorak od one famozne 92. Od finala kupa i onda je polako išao sve nekako nizbrdo. Predsjednik gospodin Lanjak ne može sam to iznijeti, traže se sponzori. Zašto ne? Isto tako je i Rijeka bila pomognuta od strane Volpija, talijanskog kapitala. Ne, nisam mi protiv, nego taj način, znači da ne dođe XY Marko Babić koji je pun ko brod i kaže ja želim kupiti dionice NK Osijeka ili Hajduka ili bilo koji Intera i ja ću biti taj, recimo, lučonoša financijski ili kako se to voli kazati, titular. Dakle, ovo sad mi ne znamo ko je investitor, znamo da je to nekakva skupina ljudi, jel tako, koja su investirala u klub, ali je li to modus operandi recimo i za Šibenik i za evo Zadar koji grca u dugovima gdje gradonačelnik Zadra kaže da je zašto, čemu više krpati rupe ako Zadar digne ruke, grad Zadar od Zadra, to je gotova priča. Pa to sam se htio malo dotaknuti. Znači, to sve kreće i od znači, države, od vlade, od financiranja u sportu, koliko mi ulažemo u sport, koliko, šta smo napravili od našeg drugog mjesta na svjetskom prvenstvu. Bilo je obećavanja puno i ti tereni se ne bi izgradili da je krenuto u izgradnju kampa. Znači, automatski se ništa nije napravilo. Klubovi kako su bili, grcali i grcaju i sada neki, evo, izuzev tih stranih investitora koji su spremni uložiti neke svoje novce. I ja mislim, ako neko je spreman uložiti svoje novce, zašto ne, neka ulaže. Da, imamo, dok pričamo, vidimo Dinamo stadion u vašoj pozadini. Marko, tebi je isto bilo lijepo igrati na Maksimiru, ali taj Maksimir, kad govorimo o njemu, često naši gledatelji postavljaju na pitanja društvenim mrežama, jer smo mi potezali temu kada niko nije potezao, pogotovo proteklih godinu i pol dana, kad će stadion. Sad smo stali, kažu zašto više ne pričate. Pričamo, jer u ovom trenutku je zadnja stavka koja je kazana, sačekajmo skupštinu Dinama, koja je negdje tamo krajem veljače, početkom ožujka, gdje bi skupštinari trebali dignuti ruke u zrak za suradnju grada, ajde recimo to tako, i Dinama, da neće ići pojedinačno. Do sada je bilo malo šumova u komunikaciji na relaciji klub, grad, Zagreb. Je li moguće, što kaže Bjelica, isto moram ponoviti jer je Bjelica jedini to govorio javno u emisiji, pa zaista smo mi toliko nesposobni i ludi da nismo u stanju napraviti nekakav kamp, nekakav mali stadion koji bi zadovoljio po reprezentaciju u gradu Zagrebu. Evo, Pampas ćemo imati, Poljud je tu, Rujevica je sjajna, ali 8000 ljudi igrati za reprezentacije ili sa 30 nije ista stvar. Slažem se, međutim, jako mi je teško odgovoriti na to pitanje. Da li trebamo imati stadion? Mislim da je svima jasno da da. Da li to priliči jednom gradu kao što je Zagreb, naravno. To je, ja mislim da to uopće ne bi trebalo biti sporno. E sada, ja teško mi odgovoriti na to gdje bi trebalo, ko bi trebao, gdje, mislim da je to manje bitno. Bitno je da ga naprave, jer to jednostavno
grad Zagreb, Dinamo, Hrvatska nogometna reprezentacija zaslužuje. Svima nam je jasno da bez, jako smo mali, ima nas, nema nas puno. Znači sve što možemo napraviti što se tiče sporta i kulture treba ići preko države. Bez toga jednostavno će biti jako teško bilo što napraviti. Tako da ako u tom trenutku i kad dobijemo mig od države i ljudi koji to amenuje, mislim da će vrlo brzo to krenuti i da to nije sporno hoće li biti ili ne, ali mislim da je sport jednostavno postavljen na pogrešnim temeljima i svako ko imalo se uključi u sport, odmah se okarakterizira kao sumnjiva osoba, suspektno. I onda je to vrlo teško da bilo ko se uključi. Ima jako puno ljudi koji su svoje znanje pretvorili, materializirali i ne bi bio im problem naći ljude ni u Zadru, ni u Osijeku, ni u Šibeniku, ni u Zagrebu koji bi se uključili i koji bi dali svoj obol tome. Međutim, kogod se uključi i kogod malo pipne, odmah se stvara od njega nešto što on nije. I mislim da je to najveći problem našeg sporta i općenito nogome, tako pričamo o njemu, ali nije drugačije ni u drugim granama. Kod mene u Osijeku, na primjer, plivačkih klubova ima, ne znam, desetak. A šta će jednom Osijeku 10 plivačkih klubova? Znači, kogod se malo posvađa, neko ima mogućnost otvoriti svoj klub. Imamo jedan bazen zatvoreni u Osijeku. Tako da, puno je tu apsurda i nije to jednostavno govoriti. Međutim, treba, kao što ste rekli, iz dana u dan, iz tjedan ponavljati, pričati, utjecati, govoriti, jer to je jednostavno naš život i svima će nam biti jednostavnije i ljepše da imamo stadion, da možemo doći, da ne kisnemo, da možemo dovesti svoju djecu i da to bude onako kako i doliči jednoj evropskoj državi u kojoj živimo. Puno toga ovisi o ljudima, naravno, malo prije smo rekli, o ljudima koji vode naše sportske kolektive, ne samo o nogometu. Vidjeli smo dobar primjer, recimo, stranog ulaganja, iako će neki naši opet politički vlastodržci, recimo, kazati joj, taj Orban, je li, on je mali diktator. Neka on diktator, on je napravio u Mađarskoj ono što je napravio sa sportom, jel? Na neki način, taj jedan polurukavac je došao i do Osijeka. Imamo, s druge strane, dijametralno suprotnu priču tog nekakvog domaće ideje koja je pronašla sjajnog investitora vani u vidu HNK Gorice i gospodina Nenada Črnka, koji polako tu Goricu diže, to postaje ozbiljan sportski kolektiv. Gostujući prošlu emisiju, Tomislav Globan sa Ekonomskog fakulteta je rekao ne vidim razloga zbog čega bi se imalo isplativosti generalno da se ulaže u sport koji gleda 200 ili 300 ljudi. Referirao se na Inter, baš smo ga bili spomenuli, tako dalje. Mislim da da ta priča ne stoji zato što nogomet je nekako prvo globalan sport, drugo ti jedno igrača kada ga prodaš za ozbiljne novce, to su ozbiljni novci za sve ostale sportske kolektive. Pa jasno, pardon, samo sekundu, i ovoga, raspodjela novca isto je tako bitna. Isto je tako bitno koliko se ulaže u taj sport. Ljudi adekvatni nisu moramo se složiti, nisu na tim funkcijama. Upravo to, Ministarstvo sporta i ostale grane koje bi eventualno mogli nešto pomaknuti. Ja znam da je teško sada, pogotovo sa strane. Kad nisi unutra, onda možemo pričati treba ovako, treba onako, di bi novci sve išli, ali mislim da se općenito, za koliko ja imam saznanje u kulturu, više ulaže sad trenutno nego u sport. Ja nemam ništa protiv ničega, naravno, i da pače želimo da nam sve grane su nam adekvatno kvalitetne i dobre. Ali nismo pošteni prema ali sportu. Nismo. Drugi u svijetu, znači, kažem, klubovi se sami snalaze, naravno. Klubovi sami moraju naći novaca i investicija da uopće dovode, što je Marko rekao, igrača manje vrijednosti, stvoriti neku vrijednost, prodati ga da zaradi i da opet dalje ulaže i da se nekako gradi veći klub. Ne, mi smo, reci Marko. Htio sam reći za sport i kulturu, ja mislim da je uopće neupitno da li treba ili ne treba. I ne treba potezati pitanje ko šta gleda. Pa i u kazalištu, kad je najbolja predstava, ih je možda 200-tinjak. Maksimum. Ali niko ne postavlja pitanje prema tome. To su totalno neke stvari koje jednostavno može samo izgovoriti čovjek koji nikad ili se nije bavio s tim ili... To isto kao da kažemo da ne treba ljudi da pišu knjige, da se objavljuju. A da je ovisno koliko ih je prodalo ili ploča koliko ih je. To jednostavno, ne znam kako uopće čovjek može doći na ideju neku. To su djeca, sport je nešto fantastično. Znači, od manjih, od 7-8 godina, kogod se uključuju, bilo koji sport, to što mi volimo sad nogomet, to je druga stvar, ali bilo koji sport,
Znači, jačaš svoje zdravlje, svoj imunitet, družiš se, učiš gubit, učiš pobjeđivati, učiš jednom odgoju, putovanjima, socijalizacija, stalno si među... Mislim, to su jednostavno stvari koje u 2020. godini mislim da se ne treba pojašnjavati da li nam to treba ili ne, a na kraju krajeva, pa mi jesmo sportska nacija. Ma, apsolutno smo sportska nacija, iako po nekakoj statistici, Bogu hvala, počeli smo se mijenjati u odnosu na godinu, dvije unazad, taj drug za trening i impuls kojeg imamo bio je jako poražavajući kad je Hrvatska u pitanju. Po pitanju ja bih više rekao da smo ekstremno talentirana nacija, pa onda imamo taj jednu sliku nacije sportske, ali od nas koji smo malo stariji od 35 godina, malo nas se bavi u gradu Zagrebu, 60% se ljudi ne bavi uopće nikakvim sportom. Znači života, brzi ste, prebrzi ste. Ne, samo to da kažem. Ali dobro, govorit ćemo o emisiji Sport nedeljom puno ovakvim stvarima. Koristit ćemo ove naše sportske ikone Tomislava Dujmovića, Marka Babića i sve ostale koji će nam biti ovdje. Govorit ćemo i ponavljat ćemo. Sportska infrastruktura je iznimno važna jer je to dio sportske higijene i kulture. Za kraj, druga Hrvatska nogometna liga, malo smo je spomenuli. Treniraš Rudeš. To je specifična sredina, volimo Rudeš, pogotovo kad odemo u Rudeš. A onda dobijemo red kritike, pa onda red kritike, pa red kritike, a onda nas pohvale na kraju. U svakom slučaju, druga Hrvatska nogometna liga, rekli smo Šibenik prvi, odmakao malo, Kruno Rendulić je bio tu. Kaže on meni, a valjda ćemo nastaviti natjecanje. Dogovorili su se u Splitu, u Šibeniku, da idemo na prvo mjesto, dogovorili se. Znači, opet nemaš jedan sustav koji je posložen, to je nevjerojatno. Kakva vam je druga Hrvatska nogometna liga, Marko? Što se tiče kvalitete, ne loša. Pogotovo sada kad se prati putem malih ekrana, sigurno da je to došlo, diglo ljestvicu što se tiče i suđenja i svega ostaloga i sigurno da ima potencijala. A što se tiče ove priče za prvo mjesto, jako je teško. I za ulazak u prvu ligu i Šibeniku i nama i Orijentu i Sesvetama. Čini mi se da su Sesvete i Orijent najsređeniji dio lige. Prema tome, ništa, mi mogu prvenstveno govoriti o NK Rudežu. Mi smo se spremili i pokušat ćemo učiniti sve da na kraju budemo na tim mjestima koji vode ili koji mogu eventualno biti okidač za ulazak u prvu ligu, međutim, mi smo već i sada se polako krenili, na pripreme smo doveli 6 juniora koji su stvarno talentirani, moramo ih ispomenuti, dva braća Uzelac, Marković, Hodak, sigurno su to golman Kralj, sigurno su to dečki koji zaslužuju priliku i koji će dobiti, Tepšić mali, tako da sigurno imat ćemo jednu respektabilnu ekipu, trudit ćemo se da budemo pravi, pa ćemo na kraju sezone vidjeti gdje će nas to dovesti. Međutim, Rudeš će opstati sigurno. Ma, to ne sumnjamo u ovoj ekipu, tamo nema šanse da ne opstanete. Drago mi da si nam došao malo bliže ovdje našem studiju Sporta nedjeljom. Družit ćemo se sigurno kroz ovu polusezonu, a onda ćemo vas malo koristiti, ovisno gdje budete jednog i drugoga, za ono što nas čeka u lipnju, odnosno srpnju. Za kraj, reprezentacija Hrvatske plasirala se na Eurosmotru, još jedna velika prilika. Imamo malo problema sa igračima, neki igraju, neki malo manje igraju i tako dalje, ali nećemo sad ići toliko široko. Tomo, jesi li optimist? Nekako uvijek se, čini mi se, ne znam ko je dao izjavu, Marko Pjaca, prije neki dan, da je siguran da se može ponoviti onako uspješno ljeto prije dvije godine. Pa, svi očekujemo to, svi se nadamo, svi priželjkujemo. Mislim da definitivno smo dobili, ne na iskustvu samo, nego na mentalitetu pobjeđivanja velikih utakmica. Kad odeš do finala svjetskog prvenstva, to ti daje jednu ogromnu, ogromnu ulogu, isto tako i težinu. U svemu tome i mislim, igrači su u zrelim godinama, u pravim godinama, za reprezentaciju se uvijek ginulo, uvijek se igralo sa srcem. Ja ne vidim kako mi možemo posrnuti. Naravno će biti kako ove kvalifikacije teške, mukotrpne za gledat, više nego vjerojatno za igrat. Ali vjerujem da ćemo proći grupu što je prva nekakva osnovica na turniru, jer turnir je upravo jedno, nije to prvenstvo, turnirski nogomet je opet nešto drugačije. Nama je bitno malo čak i kalkulirati, proći tu grupu, a onda smo vidjeli da možemo doći dosta daleko. A Marko, da je zaigrat na Wembley, a? Ne bilo prvi. Pa bilo bi. Ali ne, mislio sam sad, s ovoj reprezentacijom. Ali kako onda, ko bi došao na red?
da, pa di bi došao, di bi Borna Barišić, jadni Borna Barišić, di bi bio. Mislim da su to, reprezentacija nešto posebno, pogotovo ako si imao tu sreću da si mogao okusiti bar jedan dio toga i onda u biti shvatiš koliko je to veliko i šta je to. Znači, ništa to nije slučajno. Mi jesmo se kvalificirali, jesmo često puta ispadali, jesmo, ali to je sve bilo jedan naš put svih nas koji smo dijelili taj mali komadić i slagali taj mozaik i najbolje se pokazalo sada u Rusiji. Tako da mi smo jednostavno postali nogometna institucija. Da li ćemo ponoviti taj uspjeh ili nećemo, manje bitno, ali jednostavno samim time što smo, da imamo takav jedan fantastičan kontinuitet, to je dika svih nogometnih djelatnika u Hrvatskoj. Vas, trenera, igrača, ljudi koji rade u klubovima. I to je jednostavno samo potvrda da nije baš to sve tako crno kako se želi prezentirati, da to ima stvarno i vrlo, vrlo kvalitetnih ljudi koji se brinu i nadam se da ćemo ostati skupa i da se nećemo dijeliti, jer jedino tako možemo ostvariti one ciljeve koje svi želimo. A naši ciljevi su uvijek visoki, da nisu takvi ne bi postizali takve rezultate. Prema tome, puno sreće, samo da su svi zdravi na okupu i onda uz malo sreće možemo sve. Sa ovom mišlju ja pretpostavljam da ćemo zapljeskati našem dvojcu reprezentativaca Tomislavu Dujoviću i Marku Babiću. Gospodo, hvala vam, od srca vam hvala u ime naših gledatelja i nas osobno na dolazak u emisiju. Puno sportske sreće želimo u ovim tvojim kalkulacijama, znam da imaš G4 F8 tomo. Družit ćemo se sigurno još kroz sezonu kad osjetimo da si u Zagrebu. Tebi, Marko, puno, puno dobrog vjetra, kvalitetnog u leđa. Neka ova rudeška jedra lagano budu, znaš, ono, ko surfanje, znaš, Baywatch da bude. Nek ti bude ugodno i u cijeloj tvojoj karijeri koja će sigurno biti bogata. Hvala lijepa na dolasku. Mara, izvoli, idemo dalje. Dragi gledatelji, mi ćemo ostati na nogometu. Naš kolega Vlado Turković odradio je ekskluzivan intervju sa sportskim direktorom Dinama, Zoranom Mamićem. Dotakli su se nešto i te toliko priželjkivane teme stadiona, što ga je zasmetalo kad se tiče Danija Olma, čiji je to Dani Olmo zapravo produkt. Što njegov brat na kraju krajeva kaže oko cijele te situacije oko Dinama i još brojne teme, zato ostanite s nama. Zoran Mamić, sportski direktor Dinama, jedna od ključnih figura ovog današnjeg modernog Dinama. Kako si, Zoki, prije svega, svi pričaju lijepo, pozitivno o vama? Pa dobro, sigurno da su lijepa vremena što se tiče kluba i Dinama i rezultata. Silno smo ponosni na rezultate koje ekipa radi. Biti dio tog velikog i dobrog Dinama je svima na ponos, pa tako i meni. Daj vam ovaj nastavak prvenstva jednu ležernu situaciju, prostor da se radi na nekakvim dodatnim stvarima. Na čemu ćete biti fokusirani? Pa dobro, Neno radi sjajan posao što se tiče prve momčadi i kao što ste sami rekli, tih 12 bodova je lijepa prednost, međutim ne treba živjeti u oblacima, treba truditi se iskoristiti ovih 6 mjeseci da budemo još bolji, još kvalitetniji, da damo možda malo više prilike nekim igračima koji su bili manje u planu, mlađim igračima koji bi trebali zauzeti neke pozicije u skoroj budućnosti. Međutim, treba stvarati rezultat jer Dinamo je veliki klub, najveći klub ovdje i jednostavno nema pravo na loša izdanja koja se dese, ali treba izbjegavati da ih bude što manje i da ih se proba eliminirati koliko je moguće. U Nenadu Bjelici, spomenuo si ga malo prije, našli ste stvarno kvalitetnog trenera koji ima svoj cilj, koji ima nekakvu crtu, plan i program, ali isto tako želi učiti dodatno i čuti savjet sa strane. Pa dobro, Neno pokazuje svojim radom i rezultatima da se radi o kvalitetnom i stručnjaku i čovjeku koji na jedan lijepi način, krasan način prezentira i klub i sve što klub predstavlja. Tako da smo sretni da ga imamo. Naravno da, kao što sam rekao, sad će biti možda malo više fokus na te mlade igrače, možda na neke taktičke varijante koje bi mogle biti tamo negdje u ljeto ponovo u europskim kvalifikacijama. I naravno plus scouting što se tiče jačanja momčadi u ljeto, da eventualno još pozicije neke ovoga pokušamo popraviti i napraviti kvalitetnima, da cijeli sustav, cijeli sistem da bude kvalitetniji i bolji. Koliko je Dinamo sad drugačiji u odnosu kad je Zoki bio trener?
Pa dobro, teško je sad uspoređivati ovoga, iako nije to tako davno bilo. Međutim, Neno je imao jednu veliku grupu vrlo kvalitetnih igrača, izjednačenih. I on je to jako dobro upakirao, posložio se dobar rezultat, dobra kemija u momčadi, kohezija sa navijačima i jednostavno sve to daje jedan dobar rezultat i vjerujemo da ćemo nastaviti tako i dalje. Trenutno ste u odličnoj situaciji što se tiče poslovanja. Niste trebali puno prodavati, ali prodali ste kvalitetno. Ovaj Solmom transfer je fenomenalan, najveći ikad u hrvatskom prvenstvu, ali se nazire da i drugi, da nije to, da neće biti jedini. Pa Dinamo je uvijek ovoga stvarao igrače. I evo ovu priliku, iako to još nisam izgovorio, ovoga, mi stalno hvalimo našeg trenera Bjelicu i treba ga hvaliti, zaslužio je to. Međutim, ovoga, malo me ovoga, ne zasmetala, ali ajmo reći pogodila, ne znam da li je izvađena iz konteksta ili izjava da je Olmo produkt roditelja. Pa naravno da su roditelji zaslužni i njegov odgoj i sve. Međutim, Olmo je produkt Dinama i sustava Dinama, njega kao trenera i svih nas koji smo bili u sustavu. Jer u Olmovoj generaciji u Barceloni, njegovoj iz koje on došao je 36 igrača, samo jedan jedini igrač je, i to rezerva, u Betisu. Ovoga, tako da je Olmo jedini koji je uspio, što govori i o njegovoj kvaliteti, ali i o Dinamu kao sustavu i da smo ipak mi ti koji smo najzaslužniji za njegov nogometni razvoj. U svakom slučaju, Zoki, sa prve pozicije gledate na ostatak hrvatske karavane kad je u pitanju prva liga. U svakom slučaju, Dinamo i njima daje poticaj da budu u neku ruku bolji, da vas hvataju, da vas žele dohvatiti. Kako vidiš ostali? Sigurno da normalni ljudi da gledaju najboljega i da pokušavaju učiti ili ga slijediti i biti bolji od njega, što je legitimno. I veseli me da se malo, ipak mi se čini, proširila baza kvalitetnih klubova. Osijek je užasno napredovao, Hajduk je uvijek Hajduk, Rijeka je tu, Lokomotiva je tu, Gorica se strašno digla, Slaven Belupo je uvijek tu negdje. Tako da ovoga, mislim da se dobro radi, da može još uvijek bolje. Može, znam da nije jednostavno. Da je uvijek taj ekonomski dio upitan, s obzirom na hrvatsku malu zemlju. Nema velikih kompanija, nema velikih firmi, nije jednostavno budžete puniti, ali čini mi se da i pokazuju to rezultati reprezentacije, pogotovo A reprezentacije. Svi ti igrači, 99% igrača je poniklo iz te HNL-a, tako da možemo biti ponosni i da trebamo još više svi energije i ljubavi i rada i naravno suporta toj ligi dati. Ono što privlači publiku, to su rezultati, Liga prvaka, atraktivna igra. Vratila se publika na Maksimir, ovo je sad dobro izgleda? Pa je, dobro, u kontinuitet dobrih rezultata. Prošle godine je bila Euroliga koja je donesla fantastičan rezultat i doseg, odnosno to famozno proljeće. Ove godine se ušlo u Ligu prvaka, igrali su se sjajne utakmice, bili smo vrlo blizu prolaska, ne u daljnje natjecanje kroz Euroligu, nego vrlo blizu prolaska u Ligu prvaka. Tako da pokazali smo da se može. Naravno, treba puno faktora se poklopiti. Nogomet je nepredvidiv, ne pobjeđuje uvijek bolji, kvalitetniji. Puno je stvari tu, ali mi smo uz dobru kemiju, dobru atmosferu, suport naših navijača, kvalitetu koju je klub osigurao i sve uvjete koje smo osigurali momčadi, da smo došli do tog rezultata. Ono što jedino bode u oko, to je taj stadion. Šta ćemo sa stadionom? Možemo nešto napraviti? Mi kao klub ne možemo obećati ovoga. Mi možemo suportirati, kao što smo i rekli, i na našoj skupštini i u našim najviše istupima našeg predsjednika Barišića, da mi to silno želimo, da mi to zahtijevamo, apeliramo na grad koji je vlasnik stadiona, vlasnik ovdje zemlje. Mi ćemo sa naše strane suportirati u svim mogućim dijelovima u kojima možemo. Tako da, evo, nadam se da ovo zadnjih 6 mjeseci priča oko tog stadiona i sastanci koji su održavani između kluba i grada Zagreba nisu bili uzaludni i da će se to pokrenuti sa jedne, ne bih rekao mrtve točke, jer se razgovori vode pa onda nije mrtva točka, ali u konkretnim donošenjem odluke o natječaju, o arhitektonskom natječaju pa onda svim daljnjim
postupcima koji idu. Eto, nadamo se mi da će ići to u dobrom pravcu. Još jedno pitanje za kraj. Što brat kaže? Pa svi, on to gleda sa strane sve. Silno je ponosan i sretan. S jedne strane, sigurno da sa strane se možda i bolje vidi neke stvari. Ovoga, naravno, ne treba kriti da bi on silno želio da je bio tu i da je bio dio toga. Međutim, situacija je takva kakva je. Ali mogu reći da je njegova energija još na entoj potenciji u odnosu na ono dok je bio tu. Dinamo, 100 poziva dnevno, 100 analiza, 100 ideja i nevjerovatna stvarno, to je ponavljam još jednom, ta njegova energija i ljubav prema Dinamo. Zoki, imate našu punu potporu. Hvala na razgovor. Hvala vam. Postati bolji znači promijeniti se, ostaviti iza sebe ono što smo bili jučer i stvoriti ono što ćemo biti sutra, bolja verzija sebe. Svi to mogu, ali samo odvažni to doista učine. Od sada smo Crobet, Lutrija HR. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj, zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Trajno. Sigurno. Diskretno. Zlato. Vječni novac. Plemeni. Dođite u Optiku Kraljević, Gajeva 19, Importane centar, Varšavska 1 i Trg Stjepana Konzula 4. Optika Kraljević, kraljevski čuvar vašeg vida. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. Nakon nogometa vrijeme je i za malo rukometa. Naše kamere su bile i na utakmici Lige prvaka PPD Zagreba protiv Flensburga. A nakon toga pogledajte i intervju našeg reprezentativca Zlatka Horvata, koji nam je otkrio malo kako je to iz perspektive jednog reprezentativca izgledala cijela ova atmosfera oko Eura. Malo su popričali o srebrnoj medalji. Ova zlatna im je izmakla za dlaku, ali dosta se govori o ovoj atmosferi unutar reprezentacije, ali i izvan reprezentacije. Imali su fenomenalnu potporu navijača, pa ostanite s nama i pogledajte. U 11. kolu rukometne Lige prvaka, rukometaši PPD Zagreba nažalost izgubili su od Flensburga 26-25 i to je bio onako nekako onaj zadnji vlak, ne bi li se uhvatila osmina finala Lige prvaka. Protiv njemačkog prvaka najbolji hrvatski sastav odigrao ravnopravan susret, no gotovo čitavim tijekom dvoboja bio je u zaostatku kojeg na kraju nisu uspjeli niti uhvatiti. Marin Šipić s 8 i David Pandić sa 6 golova bili su najefikasniji kod PPD Zagreba, dok je Marius Stenhauser postigao 7 pogodaka u 100% realizaciju kod Flensburga. PPD Zagreb ostao je posljednji na ljestvici s 3 boda, dok je Flensburg peti sa 10 bodova. U 12. kolu PPD Zagreb za tjedan dana gostuje kod vodećeg sastava skupine Barcelone. No, ajmo poslušati kakvi su dojmovi bili naših Zagrebaša. Pa evo, ne znam šta reći nakon ove tekme, sve ste vidjeli. Mi smo se borili, stvarno dali smo sve od sebe, svaki atom snage. Ali jednostavno, ne znam, nije išlo. I još tu koja sudačka odluka išla na njihovu stranu. Ali ništa, sad okrenu glavu, gledati Barcelonu sa sljedeću utakmicu i to je to. Nisu bilo dovoljno dobro. Uvijek smo tu negdje bili blizu. Kad dođemo na gol razlike, nikako da se prelomimo našu stranu, uvijek neka tehnička greška ili... I na kraju su i ti suci, ne znam, bili glavni igrač utakmice, ali opet smo mi puno griješnika, nismo imali toliko tehničkih grešaka, neke nerezgošne šute, zicere fulane, tako da sami smo krivi za ovaj poraz. Da smo se mi stvarno borili, da smo odigrali dobru utakmicu, šteta što je njihov golman Burić bio stvarno na visokom nivou kao što je cijelu sezonu i mislim da tu leži ključ utakmice, da svaki put kad smo bili na gol za ostatka, kad smo trebali približiti, kad smo trebali možda i ukrenuti pa povest, da smo fulali zicere i oni odmah to brzo kažnjavaju na drugoj strani i mislim da ključ je u njihovom vrataru danas. Ništa, evo sad imate Barcelonu, pa onda Albuquerque, pa onda Paris Saint-Germain. Pa da, evo idem utakmicu.
ispali smo, nažalost, jer mi nemamo više nikakve koristi, ne idemo, da, teoretske šanse da idemo u osminu finala, mi idemo u utakmicu, igrat ćemo ono najbolje što možemo, dokazivat ćemo se, napredovat ćemo, samo ono najbolje, najvažnije sjeti, to je Hrvatska liga i kup. Mislim, imamo puno novih igrača, malo se još tražimo, igramo u toj polukontri, pivoti nam se mijenjaju, tako da to ide nekad malo teže, ali evo, potrudit ćemo se već u idućem utakmicu. Kada smo igrali po nekom kočicu, ne znam zašto tako, ali ako mislimo išta i u nastavku sezone, imamo još 3 utakmice Lige prvaka, pokušat sve da dobijemo, uvijek da idemo na pobjedu, ali ostaje nam još i SEHA Liga i domaće prvenstvo, tako da moramo se dizati iz utakmice u utakmicu. Da... Treba se pripremiti sad dobro za te sljedeće utakmice, ovo što prije zaboraviti, i pa ćemo vidjeti kako će to izgledati. Zlatko Horvat, naš uvijek dragi prijatelj, rado viđen gost, evo malo u jednom prirodnom ambijentu rukometne dvorane. Zlatko, emocije su se slegle, vratio si se u film klubskog natjecanja, euro natjecanja, ali evo dvije rečenice, jesu li, nema više, evo i Duvnjak kaže, doće vrijeme kad ćemo zlato osvojiti. Pa je, stvarno je bilo, stvarno smo bili blizu, jako blizu, ono što ja svima ponavljam, mi smo stvarno sretni na kraju sa tim srebrom. Jednostavno je falilo malo sreće, to su bile možda dvije lopte na jednu stranu da je otišlo je nažalost na njihovu. Ali eto, stvarno je bilo predivno tih 20 i nešto dana i mogu reći više u stvari, s obzirom da smo se pripremali svi zajedno, uvijek je lijepo biti sa svima njima i pogotovo kad se ovako iznjedri jedna medalja. Ali ono što je najvažnije, ova publika, ova ekipa koja je na trgu vas dočekala, u stvari je nastavak onoga što je cijelo vrijeme bilo upravo oko reprezentacije. Upravo to, stvarno, od Graca. Grac je bio nešto nevjerovatno. I onda igraš protiv Austrije, praktički si na domaćem terenu, pa te iznenade u Štokomu protiv Norvežana. Misliš da nema šanse da će Norvežani biti glasni i mnogobrojnima, kakvi svaku utakmicu mi smo igrali doma, takav je bio osjećaj, tako smo osjetili njih i stvarno im se zahvaljujem, a onda doček i sve ovo ostalo, mislim, neponovljivo stvarno. Otkrit ću ti jednu tajnu, razgovarali smo onako u kuloarima sa našim košarkašima koje uskoro čekaju velika događanja, pokušaj kvalificiranja na europsko prvenstvo i kažu evo, voljeli bi prenijeti na neki način tu energiju koju imali su ono vrijeme nogometaši na vrijeme svjetskog prvenstva, a bogme i rukometaši cijelo vrijeme, da nam je dijelić te atmosfere, ima osjećaj da bi bili kudi kamo bolji. Pa je, to je jedna velika stvar i jedan od razloga zašto smo ovako u vrhu, upravo radi te atmosfere, njegujemo taj kult kao reprezentacija. Ja vjerujem i ja se nadam da će to i želim im to da okuse, jer na taj način će oni doći do onih željenih rezultata. I sad se desilo to sa nogometašima i vidimo šta znači jedna prava atmosfera, jedna obiteljska ću reći, ja mislim da su oni imali onako obiteljsku i takva je stvar već s nama od 2003. kada su oni, znamo koji, osvojili to prvo zlato, pa Atena, mislim, oni su sve to prenijeli na nas, mi naravno evo, prenosimo na ostale i ja vjerujem da će to ti svi mlađi samo prenositi dalje taj kult reprezentacije, jer to je ono što nas drži i to je ono što na kraju daje uspjeh. Je li to u stvari fraza? Ja mislim da nije. Ja namjerno potenciram taj jedan patriotski pristup, nacionalni naboj u reprezentaciji, ali bez njega jednostavno, kao juha bez soli, ja to tako kažem. Jednostavno ti fali. Kad ja vidim vas da dižete ruke, da 3, 4, 5, 6 tisuća ljudi, 10, nije bitno, diže, živi s vama, pa moraš biti bolji igrač. Pa naravno, to je sigurno da si bolji i sigurno da te tvoji kolege podižu i onda kad te još digne tako publika, mislim, igrali smo i za sebe, naravno, igrali smo za njih, jer ono što su oni napravili, još jednom ponavljam, u Gracu i u Beču, ono je neponovljivo, stvarno jedan fenomenalan osjećaj, takva energija, ne mogu, evo, ja se sad energija, radi toga je i došao naravno ovaj uspjeh, sigurno
je veliki razlog i to, jer su nam dali takvu energiju. Prenijeli smo to na utakmicu i ostalo je povijest. Sigurno ćeš pamtiti utakmicu sa Norvežanima. Mislim, pamtit ćemo je cijeli život jer je bila spektakularna. Za mene olakšanje. Neće se više pričati o penalima, jel tako, sa Nercima. Kad ćemo vratiti ovo Španjolcima? Pa dobro je, kad pogledamo, mi smo Španjolce u više navrata izbacili recimo u nekakvim četvrtfinalima izbacili ih iz utrke. Sjetimo se i Njemačke, sjetimo se tamo Francuske. Ma idu mi da živce zbog vaterpola, isto to ti ću kazati. Izgubili smo u polufinalu, da, nažalost, u vaterpolu. Izgubili smo u polufinalu tamo u Poljskoj nakon one isto utakmice. Valjda uvijek nam dođu nakon tih mentalno iscrpljujućih utakmica, kao što je bila Norveška, kao tada u Poljskoj Poljska, koja je bila ono za povijest 14 razlike. Tako valjda onda, naravno, ovo je bila i zadnja utakmica, nema tu govora, igraš za zlato. Mi smo stvarno dali sve od sebe i sigurno da nema ni jednog igrača da nije dao sve od sebe. Naravno, tu je i umor, tu je sve se to nakupilo. Kao što sam rekao, to je jednostavno još bila i sreća. Mislim, i oni nisu mogli gola zabiti, isto im je bilo teško, kao i nama. Ali eto, to je i upravo to što sam rekao, jedna, dvije lopte su bile. Tako da nije možda toliki žal da su nas oni sad nešto razvalili, nadigrali, nisu. Ove olimpijske igre, to je brutalno, ove kvalifikacije. Da, šta je ovo? Skinite. Samo što ne igrate još sa Norvežanima, Španjolcima, ne znam, Francuzi su tu i tako dalje. Ne. Sve teže. Kao prvo, naravno, zašto je teže? Zato što je tamo 12 ekipa. I za 12 ekipa ti si već jako puno napravio što si ušao u olimpijski turnir. Mm-hmm. Tako da je, naravno, da je zbog toga tako težak kvalifikacijski. Hoćemo moći? Ja vjerujem da hoćemo. Biće teško, ali ja vjerujem da hoćemo. Da. Ima u liniji još uvijek Ulja, je li tako? Ima. A u tebi? A ima još. Zlatko, hvala ti lijepo na razgovor. Hvala vama. I nakon rukometnih minuta ostajemo u dvorani, ali ne rukometnoj, ne malo nogometnoj, ne judo i karate, nego odbojkaškoj dvorani. S nama su odbojkašice mladosti, naše predstavnice naših odbojkaških prvakinja, Iva Jurišić i Valentina Vrbanc. Molim vas, dečki. Ne da veliki djeca, vajde, naše odbojkašice. A sad pazite, evo, dakle, spektakularna utakmica u osmini finala Kupa Ceva. Nestalo struje, 50 minuta se nije igralo. Igralo se 6 setova, onaj zlatni set i na kraju pobjeda našeg sastava za odlazak u četvrtfinale Kupa Ceva. Nakon nešto više od 2 desetljeća odbojkašice mladosti u četvrtfinalu elitnog, odnosno jednog europskog velikog klubskog natjecanja. Djevojke, čestitke od srca ime cijele programske ekipe. Hvala puno. Sjajna utakmica, drama. Pa zaista neočekivano. Zapravo tamo smo pokazali u gostima zapravo prvu utakmicu da možemo se s njima nositi, iako su one stvarno dosta moćna ekipa sa puno strankinja, jako mnogo iskustva. No međutim, tamo je bilo isto tako 5 setova, uvijek na knap. Tako da, tamo isto bilo 3-2, moramo reći. Da, tako, 3-2. Tako da ovdje smo isto tako pripremili se dobro, napravili video analizu, taktiku, jednostavno ono, krenuli igrati i iz poena u poen zapravo je to samo teklo. Eto, taj zapravo prekid struje nas... Evo vidimo taj prekid struje, da, kako je to da, lijepo izgledalo. Zapravo pod mobitelima smo skoro igrali. Da. I taj prekid struje zapravo malo nas je omeo, jer smo mi taj prvi set dobili, drugi smo vodili i zapravo završili smo ga u našu korist, ali onda treći, četvrti su otišli u korist protivnica. Mm-hmm. Tako da ipak ne možemo se možda izvlačiti na to, jer i njima je bila ista situacija, ali eto, opet malo je uzburkalo tijek utakmice. Dobar posao ste napravili. Već sada. Pa jesmo jako dobar. Mi smo zapravo sa Ligom prvaka krenuli jako dobro. Zapravo smo Ukrajinke dobili 3-0, ali tamo je bio kolaps, bi rekla. Na kraju smo izgubili. Ispali smo evo u CEV kupa, ali evo, kao što si rekao, mukotrpnim radom smo došli do ovoga i stvarno mislim da smo zaslužile ekipno, svojim radom. Naravno i Mađarice rade i treniraju i to su i vrhunske igračice koji žive od toga, ali evo,
došao je na naplatu rad cijele ekipe i zalaganje. Apsolutno. Valentina, što može sad ova ekipa protiv poljskog sastava? Naravno, sad pretpostavka da je u četvrtfinalu Kupa Ceva sa stvarno ulazite sa najozbiljnijim onim njuškicama, jel? Ona je sve jačim i jačim. Ne mislite stat na tome, jel tako? Pa nastavimo ne. Naravno, stvarno ovo je ozbiljna ekipa. Čak možda klasu dvije više nego mi. Oni imaju višegodišnje iskustvo igranja u ovakvim natjecanjima. A mi smo, za razliku od njih, dosta mlada ekipa i nemamo strance. Zapravo što nas opet čini nekako... Čekaj, ko je najstariji u ekipi? Mateja Rajković. Mateja Rajković, a onda si ti nakon toga, je li tako po godinama? A da. Da. I čini mi se da radiš uz treninge, radiš negdje, jel? Evo, donedavno jesam, ali onda mi je prestao zapravo ugovor, pa sad sam opet tamo reći u tražnju nekog posla. Tražnju nekog posla, pa ću uslu malo pomesto ovu ekipu po Evropi i tako dalje. Ali sjajno si se uklopila u ovu priču i kažem, čini mi se da su baš neke tvoji poeni, pogotovo kod servisa, bili ti koji su nekako donijeli taj mir. Iako je Iva imala isto jedan pipe, mi se čini da je bilo, pa si ga tamo šiknula. Ja govorim, di ćeš Iva, kud letiš? Ali sve u svemu, što je vama želja ove sezone? Sad ste u četvrtfinalu Kupa Ceva. Šta je sa Srednjoevropskom ligom? Jel tu malo štekamo? Pa na kraju smo završile četvrte, ali evo... Nova Gorica je već prije odlučila imati domaćinstvo, tako da oni su sigurno bili među prvi četiri, tako da prve zapravo tri ekipe i Nova Gorica su prošli dalje. Mi, nažalost, nismo prošli u taj Final Four. I to nam je na kraju žao jer malo smo početak imali loši u toj Srednjoevropskoj ligi. Ali evo, ako to nije krenulo, barem je evo, u CEV kupu krenulo, tako da mislim da smo tu stvarno pokazali da smo dobra ekipa i kvalitetna. Ali evo, početak baš nije krenuo i možda kako još, smo priželjkivali. Da, kako je Rade rekao za mušku ekipu, je li za vas neko rekao šta je plan nekakve sljedeće sezone? Obično se već sad polako kreira pogled prema sezoni 2021. Iva, Valentina, svejedno. Pa gledajte, pa vjerojatno je neka stepenica više. Zapravo, mi smo sad ove godine ostvarili neku stepenicu zapravo više, jer smo mi prošle godine igrali Challenge Kup, koji je opet niže natjecanje od CEV Kupa. Tako da ove godine smo već postigli neki dobar rezultat. A gledajte, sljedećeg godina naravno da bi volio opet nešto više u Ligi prvaka. Možda isto proći te kvalifikacije da dođemo opet, da mi dođemo u skupine. To bi stvarno bio odličan rezultat za mladost i da se polako se, ono, da se digne. Ostaje naravno uz naravno Iva skup Ceva kojeg još želite itekako onako stisnut. Domaće prvenstvo, domaće i kup, jel tako? Tako, da. Želite pucati na oba trofeja? Tako je, to bez daljnjega. To kup i prvenstvo. Mislim da stvarno zaslužujemo, imamo kvalitetnu ekipu, kvalitetne igrače i ono, ekipno smo stvarno dobri, dobro treniramo. Tako da ja stvarno vjerujem da ćemo oboje osvojiti. Da, odbojka, prekrasan sport, dečki. Jesi slažeš te vidi da, prekrasan djevojk, ha? Jesu najljepše djevojke odbojkašice, sportašice, ha? Da vas čujem? A šta ste se stisli, pa recite da, pa normalno da. Svima vama, naravno, roditeljima koji želite da vam se djeca bave sportom, gurajte ih u sport, dajte im podršku, nemojte da bude teško odvesti ih na trening ako treba i dva puta u toku dana. Evo, izrastu poput naših gošću prekrasne, pametne, sposobne djevojke, žene i ono što je najvažnije, uspješne sportašice koje nas prezentiraju u Europi. Iva, Valentina, hvala lijepa na dolasku. Hvala, puno sreće, molim vas, dečki, jedan veliki pljesak podrške za naše odbojkašice mladosti koje će dati će po Poljakinjama. Neće tek tako lako one proći. Hvala lijepa na osku i puno sreće, hvala, naravno, u daljem tijeku natjecanja. Natjecanja, množina, jel, naravno. A gdje ćemo mi sada? Ćemo ići na plivanje, badminton ili ćemo na... Košarku. Ajde. I naše košarkaše reprezentativce naravno očekuju kvalifikacije za olimpijske igre, ali prije toga da ne preskačemo, čekaju ih kvalifikacije i za europsko prvenstvo. U nastavkom donosimo intervju sa predsjednikom Hrvatskog košarkaškog saveza Stojko Vrankovićem. Može.
Već izvjesni period kroz emisiju Sport nedjeljom tražili smo minute posvećene reprezentativnoj košarci. Evo ga, došlo vrijeme okupljanja naše reprezentacije, odnosno vrlo brzo će doći, za kvalifikacijske utakmice, odnosno skupina za odlazak na Eurosmotru. Vrlo važan moment za našu košarku. Predsjednik Stojko Vranković s nama je u društvu u našem malom improviziranom studiju. Stojko, lijepi pozdrav i hvala ti lijepa na što si odvojio malo vrijeme za Sport nedjeljom. Hvala Ante, hvala tebi na pozivu. Ajmo za početak, kvalifikacijski turnir, veljača mjesec, Švedska pa Nizozemska. Čuli smo od izbornika i vidjeli roster igrača s kojima ćemo biti. Kratko i jasno, čini nam se najbolje u ovom trenutku što Hrvatska ima, ako oduzmemo naravno NBA igrače koji ne mogu biti. Znači, prva utakmica protiv Švedske. Veljko je pročitao popis igrača. To su igrači koji, većina je prošla taj ciklus prošlo ljeto. Nadopunjeni, ja bih rekao, sa iskusnijima kao što su Bilan, kao što su Planinić, Šakić, Perić, Ukić. I oni su ti koji će dati još jednu kvalitetu više, kojima, koji u stvari i toj ekipi malo treba iskustva, malo bodrenja i mislim da je ova ekipa zaslužila jednu maksimalnu podršku. Opet govorim, mi smo u situaciji da se jednostavno pokrivamo s onim što imamo. Sad imamo malo više iskustva, prošli smo tu golgotu i jednostavno je na nama da odradimo taj posao na parketu i da se plasiramo na Europsko prvenstvo, što je naš cilj. Kad vidimo recentno Europsko prvenstvo u rukometu, kad vidimo to zajedništvo, tako bi htjeli vidjeti košarku, iako ona uvijek kažu specifična košarka u odnosu na ostale sportove. Upravo ono, Ante, što ti kažeš, kad gledaš rukometnu reprezentaciju, kad gledaš nogometnu reprezentaciju, vaterpolo reprezentaciju, mi jednostavno želimo vratiti taj kult reprezentacije. Toga smo svjesni, na tome radimo. Meni je osobno bilo i kao bivšem igraču i kapetanu reprezentacije, bilo mi ono gušt gledati bez obzira na rezultat u ljetnu ligu gdje smo mi pojedine utakmice stvarno igrali dobro, ali smo igrali dobro iz razloga što je slačionica disala kao jedan, što su momci, ono što se kaže, ginuli jedan za drugoga. E sad tu još fali malo kvaliteta, malo iskustva, na tome se normalno treba raditi i kroz klupsku košarku. I ja se nadam da će momci jednostavno doći svi maksimalno spremni i željni pobjede, jer opet ponavlja naš cilj plasmana je Europsko prvenstvo. Veliko natjecanje da ostanemo u nekom kontinuitetu, apsolutno. Možemo li na neki način nada se boljim danima? Evo. Savez funkcionira dobro, financijski stoji dobro. Liga naša pokušava... E, kakva je liga? Kako ti se čini liga? Pa vidi, ligu pokušavamo svaku godinu dignuti, odnosno ojačati, dignuti na veći nivo. Normalno, tu moramo imati podršku i klubova. Naša je želja da se naši klubovi počnu lagano probijati kroz Evropu. Ja sam prošlo ljeto imao dva onako dosta ozbiljna razgovora sa predstavnicima FIBA Champions Lige. Oni su željeli da Cibona znači bez pozivnice, nego da direktno dođe u Champions League od FIBA. Međutim, oni su se odlučili za nešto drugo, ali naša želja kao saveza je da se naši klubovi polako usmjere prema Europi, jer Europa je ta koja i diktira na koncu konca današnju košarku. Ovaj način na koji sad funkcioniraju klubovi nije dovoljan da se napravi jedan kvalitetan iskorak. Vratimo se samo na još par rečenica samo o reprezentaciji. Dakle, Europsko prvenstvo, a sad moramo ga spomenuti, naravno, brzo će nam proleti, kao što nam je došlo ovaj drugi mjesec, doće i šesti mjesec. Tako je. Split sigurno će poluditi, zapalit će se Split za hrvatsku košarku. Pa eto, mislim, Split ponudio kao domaćin. Reprezentacija dugo godina nije igrala u Splitu. Mislim da je zadnja utakmica bila 97. ili 98. Bože, što smo bili mladi. Da, dugo, davno je to bilo. Definitivno Split kao grad i općenito sporta, tako i košarke, koji je dao velika imena, napravio velike rezultate u klupskoj košarci, je zaslužio da bude domaćin ovog olimpijskog turnira, definitivno. Nadamo se jednom
šta bi rekli mi u Dalmaciji, šušuru košarke koji će trajati nekih 6-7 dana. Nadamo se jednoj maksimalnoj podrški sa tribina i mislim da te situacije kao i situaciju do domaćeg terena moramo iskoristiti i tu će nam biti cilj isto tako plasman na olimpijske igre, jer u neku ruku kao domaćini jesmo jedni od favorita. Veljko definitivno planira nakon ovih odrađenih utakmica za kvalifikacijskih utakmica za odlazak na Evropsko prvenstvo, odlazi u Ameriku pojedinačno razgovarati sa svakim i mislim da tu ne bi trebalo biti nekih upita, osim, ne daj Bože, povrede, ali... Ali opet ponavljam, moliti nećemo nikoga, onaj ko dođe, dobro je došao. Na kraju samo da kažem, svjesni smo da nam fali ta jedan dobar rezultat, ta selekcije, i onda ovo što smo mi do sada radili će biti puno, puno vidljivije i mislim da će se čak više cijeniti, ali opet svjesni smo da za to treba vremena. Malo je to nezgodno kod nas, Hrvata, tražiti strpljenje i vrijeme, ali mi smo barem kao vrhunski sportaši navikli na to i to nam je neka vodilja. Morat ćemo svi biti strpljivi ako želimo vidjeti košarku tamo gdje evo danas dominiraju je nogomet, rukomet, pa čak i vaterpolo. Vratit će se košarka, sigurno su. Stojko, hvala ti. Hvala tebi, Andri. Kad te glad počne roštiljat na laganoj vatri, vrijeme je da isprobaš roštilju gladnim očima. Ukusno meso iz vlastite proizvodnje. Gladne oči postaće vaše omiljeno mjesto za svaku prigodu. 3 restorana u Zagrebu i 2 na Jadranu. Posjetite nas na gladne-oci.hr. Gladne oči za sit želudac. Las Vegas je stigao u Varaždin. U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata, od 0 do 24 sata. Čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Maredo. Dođite u Optiku Kraljević, Gajeva 19, Importane centar, Varšavska 1 i Trg Stjepana Konzula 4. Optika Kraljević, kraljevski čuvar vašeg vida. Kad te glad počne roštiljat na laganoj vatri, vrijeme je da isprobaš roštilju gladnim očima. Ukusno meso iz vlastite proizvodnje. Gladne oči postaće vaše omiljeno mjesto za svaku prigodu. 3 restorana u Zagrebu i 2 na Jadranu. Posjetite nas na gladne-oci.hr. Gladne oči za sit želudac. Tamo gdje drugi vide zidove i prozore, vi vidite dom. Gdje drugi vide namještaj, vi vidite ljubav i ostvarene snove. A gdje drugi vide samo sliku, vi vidite umjetničko djelo. Za vas je to najvrijednija imovina koju posjedujete. Osigurajte je s Adriatic osiguranjem, jer mi na stvari gledamo kao i vi. Adriatic osiguranje, za plovidbe pred vama. Na terenima Panadić Sporta u Velikoj Gorici pod pokroviteljstvom HEP-a svake se subote igra 14. izdanje Zimske malo nogometne lige. Dječaci i djevojčice iz 40 ekipa natječu se puna 3 mjeseca. Mi imamo 18 nogometnih klubova i veliki broj djeca natjeca. Znači 85 momčari su natjecani. I jesen je gotova kad se tiče natjecanja. Sad je jedan veliki vremenski period od jeseni do proljeća. I mi smo se odlučili, tako zajednica športskih udruga grada Velika Gorica i nogometni savez Velika Gorica, da pokrenemo tu ligu prije 14 godina, da u tom vremenskom periodu 3 mjeseca imaju djeca jedno natjecanje. Igra se u 3 uzrasne kategorije, do 9, do 11 i do 13 godina, a barem jednu momčadu u natjecanju imaju svi klubovi iz turopoljskog područja. I zato je posebno važno osvojiti baš ovaj turnir. Ovo nam puno bolje ide nego ovaj običan na travi, ja igram desno krilo većinom. Odlično je igrat, dobar je teren, ne skliže se i dobro je.
Tribine uz teren svake su subote pune. Roditelji, rodbina i prijatelji posebno emotivno navijaju za svoje klince. Za tu subotu naravno ova djeca žive. Znači, htjeli bi pobijediti, naravno osvojiti prvo mjesto, pa sad vidjet ćemo kako to sve na kraju bude. Ali vole ovaj turnir, vole ovaj turnir na Panadiću i tu smo svake godine. U ovakvom okruženju, uz izravne prijenose na televizorima u kafiću, u sklopu centra, ova se djeca na trenutke osjećaju kao zvijezde, kao velikani zbog kojih su i počeli igrati nogomet. Moj omiljen igrač je Mohamed Salah. Van Dijk. Messi. Luka Modrić. Meni je Van Dijk. Nemam nekog omiljenog igrača, svi su mi najbolji. Blatak je postao zasigurno najveće brdo sporta i rekreacije u Republici Hrvatskoj. To je danas cjelogodišnja destinacija gdje se može uživati u mnogim sportskim rekreacijskim aktivnostima za sve dobne skupine. Proteklo ljeto na Platku privuklo je puno više posjetitelja nego prethodne godine, što znači da su građani prepoznali Platak kao destinaciju gdje se može uživati na goranskom ugodnom zraku, upražnjavati brojna sportske aktivnosti i pritom uživati s prekrasnim pogledom na more. Tako se tijekom ljeta sprovelo čak 5 festivala sportske rekreacije Primorsko-goranske županije, gdje je sudjelovalo oko 5000 sudionika. Posjetitelji su sportaši i sportski rekreativci svih dobnih skupina, pa i kućni ljubimci, gdje svi zajedno uživaju u blagodatima Platka. Riječki srednjoškolci su proveli olimpijski dan na Platku, gdje su gotovo svim sportovima organizirali natjecanja, a bilo ih je oko 1000. Brojni planinari organizirali su pak svoje aktivnosti, kao i druge organizirane skupine koje pronalaze zadovoljstvo na ovom brdu, gdje pored domaćih bilježi se i porast stranih posjetitelja. Sva ulaganja Primorsko-goranske županije u Platak su evidentno prepoznata i doprinose razvoju sporta i rekreacije i cjelokupne destinacije. Goranski sportski centar DOO, koji upravlja i klizalištem pored svih sportskih objekata u Djelnicama, bilježi sve veći broj ljubitelja klizanja koji dolaze gotovo iz svih krajeva Republike Hrvatske. Otvaranje sezone tradicionalno je bilo naravno na Svetom Nikolu i preko božićno-novogodišnjih blagdana kao i zimskih ferija. Klizalište je bilo odlično popunjeno. Brojne organizirane školske skupine, predškolske ustanove kao i obitelji rado provode zimske aktivnosti na ovom klizalištu. Redovito se provodi besplatna škola skijanja za uzraste do 14 godina, bez obzira na prebivalište, a školu vodi licencirani trener klizanja. Ovu školu organizira Gradski sportski centar u suradnji s gradom Delnice. Inače, delnički led proglašen je najbržim ledom od strane hokejaških stručnjaka, pa stoga i hokejaši rado dolaze na ovo klizalište. I ove sezone se naravno planiraju hokejaške utakmice i turniri. Apsolutno, i sezone u sezonu vidljivo je da se ostvaruje sve veći broj dolazak posjetitelja na ovo atraktivno klizalište. U 21. kolu prve Hrvatske nogometne lige pratili smo neke od utakmica. U prvoj Istra je došla do 3 boda pobjedom nad Varaždinom 1-0. Inter je uzeo bod u Osijeku, bilo je 1-1, a Hajduk je s 1-0 bio bolji od Lokomotive. Naši predstavnici u regionalnoj ABA ligi nisu bili uspješni u 19. kolu. Cibona je prvo u domu Dražena Petrovića izgubila od Mega Pemaksa 87-76, a Zadar je u Ljubljani bio kratak za par koševa, izgubili su od Olimpije Cedevite 90-82. Rukometaši PPD Zagreba u susretu 11. kola skupine A Lige prvaka izgubili su od njemačkog Flensburga 26-25 i tako ostali bez mogućnosti za plasman u osminu finala. Odbojkašice Mladosti napravile su pravi podvig pobjedom nad mađarskom ekipom Fatum. U zlatnom setu bile su bolje 19-17 i nakon 24 godine plasirale su se među 8 najboljih u Europskom kupu. Hrvatska tenis Fed Cup reprezentacija izgubila je od Italije 2-0 u dvoboju za prolazak prema kvalifikacijama za svjetsku skupinu 2. Vaterpolisti Mladosti pobjedom su otvorili drugu fazu regionalne lige i u Beogradu dobili Crvenu zvezdu 12-9, a splitski Jadran je izgubio od crnogorskog Jadrana 12-10. A hrvatski boksački reprezentativac u super teškoj kategoriji Marko Milun osvojio je jaki međunarodni turnir u Debrecinu. Evo nas, dragi prijatelji, došli do samog kraja. Vjerujem da ste uživali u još jednom izdanju vaše omiljene sportske sapunice koja ide tradicionalno svake nedjelje i tako već 14 sezona. Nekad malo ranije, nekad malo popodne, a ne u posljednje vrijeme u 20 sati, naravno u premijeri. I pozdrav naravno svim našim gledateljima koji nas gledaju na partnerskim televizijama, a ima ih 9.
od Prevlake pa do Dunava. Za kraj volimo predstaviti našu dragu publiku, naše drage prijatelje prije svega i ono što bi rekli kaj kaj Zelengaj. Dvije rečenice o klubu kojim moram priznati imao sam malo prstiće u pekmezu i ja, jer sam nekad radio sa mlađim dobnim kategorijama, ali da se pohvalim usput, dati ćete se gdje, o čemu se zapravo radi, koji klub i koje su želje? Pa kao prvo pozdravljam vas i zahvaljujemo na pozivu. Sjećamo se, vi ste počeli nogometne trenerske korake u našem klubu, pa nam je to čast i drago. Mi smo dakle klub nogometni Zelengaj iz Novog Zagreba, na granici Dugava i Hrelića. Tradicija je već 72 godine, osnovali su stanovnici Hrelića, ali kako se grad širio, mi smo sada i Hrelić i Dugave ujednom. Imamo jednu lijepu priču, kvartovski klub zagrebačkog štiha, koji je u svojoj povijesti bio čak i hrvatski treći ligaš tijekom 90-ih. A evo, sada smo možda je bilo u međuvremenu koji korak unazad, no mi smo sada počeli tu priču dizati. Imamo evo sve više djece, imamo dobre sportske uspjehe, imamo nekakva infrastrukturna ulaganja pred nama i jako smo zadovoljni i veseli nas raditi u klubu. Mlađe kategorije su sigurno nekako modus vivendi, način življenja koji će sigurno biti u Zelengaju u sljedećim godinama, pogotovo kad se malo infrastruktura popravi, a dvije rečenice ćemo i o tome. Slažete se, treneru? Tako je, mi imamo 6 mlađih dobnih kategorija, radimo sa mladim perspektivnim i obrazovanim trenerima, imamo preko 100 djece u tim kategorijama, natječemo se u nižim ligama Zagrebačkog nogometnog saveza. Ono što je vrlo važno, Dugave kao kvart u Zagrebu, to je jako puno ljudi. Vi možete izdržati, sad kažete 100, može biti sigurno i nekakvih 150 ili 180 djece ili tu negdje otprilike, s obzirom na broj stanovnika u Dugavama, samo u Dugavama. Pa to je jako, jako veliki bazen. Evo, mi se stvarno i nadamo da će uz bolju infrastrukturu i uz sva ulaganja koje mi radimo u klubu, da će što više djece doći na naše terene, naravno. Infrastruktura je išla na sve niže razine, rasipao se broj djece. Ulazak u tako nešto, kaže čovjek, ušao u kašetu brokava. Zašto ste se ulovili toga i što su u stvari namjere sa klubom? Pogotovo imate obećanja gradonačelnika Zagreba Milana Bandića da će se po tom pitanju nešto napraviti. Pa isključivo emocija. Klub je u svojoj dugogodišnjoj povijesti zaista išao gore i dole i pa mislim da je to čak i realno za sve klubove da imaju bolje ili lošije periode. Evo, mi smo sada u tom nekakvom zanosu. Skupila se ekipa čiji su roditelji ili djedovi osnivali taj klub uz nešto poslovnih prijatelja i ljubitelja nogometa. Imamo dobru upravu, dobru priču, imamo odlične trenere, broj djece raste. Mislim da to i roditelji vide i taj trud. Uglavnom, sve se svodi na jednu veliku emociju. A gdje nam je kraj? Ne znam još. Gradonačelnik, nemojmo bježati od toga. Popravit će se, gledamo malo kadrove Zelengaja, kluba. Želja je sigurno malo popraviti tu ponudu za tu djecu. Tako je, tako je. Prvi korak je već iza nas. Montirani su novi kontejneri koji će zamijeniti postojeće slačionice koje su derutne, a kontejneri su samo jedna etapa do tog glavnog projekta koji je već u stvari papirologija iza nas i čekamo u stvari javni natječaj i onda i početak radova na našem Zelengaju. Biće to nešto... Na suprotnoj strani slačionica bi bile u stvari prostorije. Pa da, tako. To će biti za nas nešto stvarno reprezentativno. 4 velike slačionice po pravilima za treću HNL čak smo napravili, jer nikad se ne zna kako će nam uspješna budućnost biti. I jako nas veseli da će to biti upravo ove godine. Kako sam naljušio dobru priču. Nevjerojatno, moram sam sebe pohvaliti. Znam. Mogu li još ja samo jednu stvar? Možeš, ali osjetio sam da se nešto dobro događa u klubu. Hvala lijepa. Niste jedini, ako eto, neću biti skroman tom rečenicom. Htio sam pohvaliti i pozdraviti sve naše vjerne navijače. To nam je najveća snaga uz motor koji imamo u omladinskom pogonu. Naši navijači su naša snaga, zaista, jer evo, u tim nižim zagrebačkim ligama mi imamo po 200-250 navijača koji imaju i transparente, imaju i svoje pjesme koje pjevaju zajedno sa našim seniorima nakon pobjeda. I stvarno, evo, tko nije to doživio, neka nam dođe već ovog proljeća, neka vidi što znači jedan veliki mali klub.
S Gužom ćemo prvo mi doći, definitivno da se u to uvjerimo, ali kako najmo svi zajedno, kako ono? Kaj, Zelegaj! Hvala lijepa na dolasku, hvala vama poštovani gledatelji. Vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme. Pratite Sport nedjeljom i na putem društvenih mreža i naše web stranice sportnedjeljom.hr. Zelegaj, držimo palčeve. Jedan veliki pljesak za kraj. Vidimo se za tjedan dana. Lijep pozdrav.